Moji prijatelji i ja obožavamo sate tjelesnog. Mislim, u proljeće i početkom ljeta. Međutim, kada počne jesen, dođu vjetrovi, kiše i oluje, sati tjelesnog ponekad izgledaju sasvim drugačije. Srećom, pored moje škole se gradi nova dvorana za tjelesnu kulturu. Doduše, gradi se već 3 godine, ali ja se nadam da će jednog dana biti završena. U međuvremenu bismo možda ipak mogli da je koristimo. U njoj barem ne nedostaje svježeg zraka.